Doktor Miljuš je i aktuelni odbornik, a na mjesto zamjenika gradonačelnika Prijedora nakon prerane smrti Drage Tadića dolazi iz redova SNSD-a. A kako ističe, počastovan je i činjenicom da je njegov izbor nakon tajnog glasanja popraćen jednoglasnom odlukom prijedorskih odbornika. Naravno, radit ćemo u onom pravcu u kome je već naša gradska i lokalna administracija i grad Prijedor krenuli unazad par godina, da se naravno veliki infrastrukturni projekti i dalje prodube, završe, da dođemo do mogućnosti da neke nove infrastrukturne projekte započnemo i isto tako završimo. Skupština grada je danas usvojila i odluku i raspisala javni oglas za davanje u zakup više od 600 hektara prijedorskog poljoprivrednog zemljišta u svojini Republike Srpske, što će prema riječima gradonačelnika Milenka Đakovića dati novi impuls razvoju agrara u ovoj lokalnoj zajednici. Ja se iskreno nadam da ćemo sa ovim u značajnoj mjeri urediti problematiku korištenja zemljišta koje je potrebno poljoprivrednim proizvođačima za njihov dalji rad, da ćemo razriješiti pitanja bespravnog korištenja zemlje koja se dodjeljuje i da će svi na kraju biti zadovoljni. Zadovoljni, međutim, nisu u odborničkom klubu SDS-a. Oni smatraju da je još trebalo pričekati na ovu odluku, jer se, kako ističe Radenko Stjepić, radi o zemljištu u vlasništvu poljoproizvoda. Ja sam se pripremao za ovu skupštinu i došao sam do saznanja da imamo i sudsku presudu Okružnog suda i Vrhovnog suda koji su presudili korist poljoproizvoda. Gradonačelnik Đaković smatra da je sve javno i transparentno i da neće biti problema da se to zemljište da u zakup zainteresovanim poljoprivrednicima. Poljoprivredna zemljišta koja su nekad koristile zadruge su stavljene u svojinu Republike Srpske i Republika Srpska je dala saglasnost da se to zemljište podijeli. Bilo kako bilo, potencijalni zakupci poljoprivrednog zemljišta u Prijedoru na raspolaganju će imati više od 600 hektara zemljišta koje će se davati na rok od 12 i 25 godina, a uz uslov da se prijave na raspisani javni oglas koji će biti otvoren 31 dan.